Preuzvišeni oče nadbiskupe, monsignore Dražen, poštovani gradonačelniče, gospodine Tomašević, oče biskupe, monsignore Gorski, drage kolegice i kolege, članice i članovi vlade, potpredsjednici vlade, ministrice i ministri, predstavnici Zagrebačke nadbiskupije, predstavnici grada Zagreba, cijenjeni predstavnici medija. Danas, zaista bez ikakve dileme, gledajući perspektivu Maksimira, Dinama, Hrvatske nogometne reprezentacije, nogometa i sporta, možemo reći da je riječ o povijesnom danu. Povijesnom danu koji, kako su uvodno kazali, i nadbiskup i gradonačelnik rješava skoro tri desetljeća star, koji je predstavljao prepreku za ozbiljno investiranje i izgradnju novoga stadiona u Maksimiru, kakav grad Zagreb zaslužuje, kakav Zagrepčani zaslužuju, kakav Hrvatska zaslužuje. I zato želim prije svega zahvaliti i monsignoru Kutleši, Zagrebačkoj nadbiskupiji, gradonačelniku grada Zagreba, svim kolegicama i kolegama u vladi koji su u proteklih nekoliko mjeseci radili na tome da pronađemo rješenje sa kojim će svi biti zadovoljni i to rješenje će omogućiti onu ključnu novu fazu, a to je izgradnja Maksimira. Posebno želim zahvaliti potpredsjedniku Bačiću koji je koordinirao aktivnosti na razini vlade i koji je u proteklih nekoliko mjeseci uložio maksimalan napor da se ovaj pravni problem riješi. Problem je star, ako gledamo u vezi spora od 45. kada je imovina Zagrebačke nadbiskupije oduzeta od tadašnjih vlasti Federativne narodne republike Jugoslavije. Taj problem, međutim, nije bio vječan. Pokazali smo svi dobru volju, razumijevanje i želju da se on riješi. I ovaj aranžman rješavanja imovinsko-pravnih pitanja gdje se Zagrebačka nadbiskupija odriče već podnesenih zahtjeva za naknadom oduzete imovine, dakle naturalnom restitucijom, a za uzvrat dobiva 10 lokacija u gradu Zagrebu koje će Vlada Republike Hrvatske ili otkupiti od privatnih vlasnika ili će zamijeniti zemljišta sa gradom Zagrebom, a koji će u onim dijelovima glavnog grada gdje nema crkava ili drugih objekata katoličke crkve sada biti predestinirani upravo za tu namjenu. Dakle, s ovim je napravljeno jedno dobro i sportu, i gradu Zagrebu, i Zagrebačkoj nadbiskupiji, i vjernicima. Vlada je ovdje i inicirala i koordinirala cijeli ovaj proces i to na tragu naše želje da se zaista odužimo hrvatskim nogometašima, osobito hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji koja je samo u proteklih 5 godina osvojila 3 medalje što na svjetskim prvenstvima, što u Ligi nacija, a ona čuvena medalja 98. godine u Parizu koja je iznenadila cijeli svijet i bronca nam omogućuje da vidimo kontinuitet velebnih uspjeha hrvatskog nogometa i hrvatskog sporta. I kao dijete ja sam živio u Maksimiru na Lašćini, sjećam se kao danas huka sa Maksimira u vremenu dok je Dinamo vodio Čiro, kada je Dinamo postao prvak Jugoslavije 1982. Puno je godina prošlo, a ni Dinamo, pa ni Zagreb, ni Hrvatska nisu dobili adekvatan stadion u odnosu na ono što su nam nogometaši i sportaši priuštili u proteklih 30 godina. Zato smatram da je ovaj događaj povijesnog karaktera, na tragu je snažne potpore hrvatskom sportu, koji kao vlada poduzimamo proteklih godina. Ministrica Brnjac je podsjetila nedavno da smo u našem mandatu 4 puta povećali izdvajanja za sport, definirali smo odlukama vlade i Maksimir i Poljud kao 2 glavna hrvatska stadiona u ovoj prvoj fazi kao prioritetne i oni su proglašeni građevinama od nacionalnog interesa, što znači da će vlada se i dalje angažirati bez obzira što je imovinsko pravno riječ o zemljištu pa i stadionu koji će biti naravno stadion grada Zagreba na kojem će igrati u budućnosti Dinamo, ali želimo pomoći
da Hrvatska i Zagreb dobiju stadion koji zaslužuju, kao što ćemo učiniti napore da pomognemo da Poljud bude obnovljen, taj predivan stadion izgrađen uoči mediteranskih igara u Splitu 1979. godine zavrjeđuje ulaganja, ali to ne znači da ćemo zaboraviti Rijeku, Osijek, Varaždin i druga središta i nastaviti ulagati u sport. Zato je ovaj primjer odlične sinergije između Zagrebačke nadbiskupije, središnje vlasti, nadležnih ministarstava i grada Zagreba de facto pokazao model na koji način možemo svi zajedno raditi na opće dobro i u interesu hrvatskog sporta, a posebno nogometa. Čestitam svima od srca, vrijeme je da sada prionemo u drugu fazu i po mogućnosti do idućega svjetskog prvenstva na koji ćemo, siguran sam, opet ići s velikim ambicijama i u Zagrebu imamo novi nogometni stadion. Hvala vam svima na dolasku i Marku zahvaljujem koji je tu bio najvažniji da ulja i benzina bude u motoru i u autu. Hvala puno.